dan, želim svima. Dakle, vidite, rekla je u ostalom i kolegica Nataša u svom obraćanju vama, dakle, radi se o ekonomskoj monetarnoj uniji koja je ovdje na razvoj i izazovi. Uistinu riječ je o jednoj od fundamentalnih stvari koji bi, usudio se reći, vezana i sudbina, ne samo za to, ali definitivno to je jedna od tema za koje je vezana i sudbina evropskih integracija, odnosno evropske integracije, bare po mom sudu, jer ako hoćete stvoriti Evropsku uniju pod nekim imenom koje bismo se recimo moglo tako nazvati Sjedinjene države Europe, što god to sada značilo i sve što bi moglo značiti, onda je definitivno pitanje dakle, monetarne integracije i monetarne unifikacije, jedinstvene valute i svega ovo ostaloga jedno od fundamentalnih pitanja. Kažem, ja bih stvar čak želio toliko zaoštriti da kažem da Evropska unija kao koncept, kao projekt evropske integracije ostaje ili pada sa monetarnom integracijom. Ne naravno samo s njom, ali definitivno s njom. Ja ću pokušati ovdje govoriti što je moguće, ne govoriti što je moguće brže, nego dakle u što je moguće kraćem vremenu vam prenijeti informacije, osnovne informacije vezane za problem Europske monetarne unije, eurozone, dakle integracije i svega ovog ostaloga. Danas je to više nego aktualno, kao što znate. I kako bih ostavio malo više vremena za vaša pitanja, odnosno za razgovore, jer imamo koliko 50 minuta, ili možda do sat, ne znam, tako da ostane više, kažem, vremena za razgovor, da vas naravno uopće neću gnjaviti s nikakvim velikim teorijama, pokušat ću naime pokazati što to jeste najjednostavnije što je moguće. U sadržaju prezentacije vidite, dakle, monetarna unija i optimalno valutno područje. Optimalno valutno područje je u stvari teorijski koncept u ekonomiji za razumijevanje uspješnosti ili neuspješnosti projekata koji se zove jedinstvene valute. Bez obzira da li je to sada konkretno u Europskoj uniji ili načelno bilo gdje drugdje. Znači, to je taj teorijski kontekst. Kriterij za procjenu optimalnog valutnog područja, Europska središnja banka, dakle kao stožer monetarne politike, strategija, konačno provođenje monetarne politike i u konačnici zadovoljava li euro kriterije optimalnog valutnog područja. Čak bih mogao reći odmah odgovoriti na ne zadovoljava. Pa zašto su onda radili uopće Europsku monetarnu uniju? Tu jeste kvaka 22. Kada gledate neke autoritete na ekonomiji, u ekonomskoj znanosti, recimo Nobelovce čak što više, pa kada kritiziraju koncept Europske unije, onda, ili recimo možda veliki investitori i mešetari poput Soroša, dakle dosta će žestoko kritički govoriti o Europskoj monetarnoj uniji kao neki projektu koji će treba napustiti, koji će propasti, pitanje Grčke, dakle Grčka u Europskoj monetarnoj uniji da ili ne, izlaz da ili ne, itd. U pravilu svi te kritičke objekcije dolaze iz ovoga pitanja. Zadovoljava li kriterij optimalnog valutnog područja euro? Ne zadovoljava. Ako ne zadovoljava, mislim što da radimo? Brišimo to. Moje polazište je upravo suprotno od svega toga. Dakle, kao da tvorci Europske monetarne unije nisu znali za optimalno valutno područje. Pa sad im to netko otkrio. Teorija nastaje negdje 60. godina 20. stoljeća. Mandel, McKinnon su recimo glavni igrači. Mandel je dobio Nobelovu nagradu za to. Znači, to je stara priča i sad netko ne zna, dakle, nego tek, ne znam kako, 2000. godina otkriva optimalno valutno područje, kaj god rekli ga ovdje domaći. Dakle, ne radi se, to je prije svega politički projekt. Ali dobro, to je, dakle, suprotna teza od ovoga mainstreama u ekonomiji, ja bih se sudio da ovi u ekonomiji to baš ni ne razumiju. Dakle, monetarna unija i optimalno valutno područje. Kratka neka definicija, ne u smislu definicije zbog definicije ili naprosto dakle što je, znači predstavlja područje u kojem ne postoji nikakvo ograničenje plaćanja, a tečaj valuta članice su trajno fiksirane. Tu imate fiksirane tečaje valuta i nema nikakvih ograničenja za plaćanje. Mi to zovemo u struci, dakle zovemo dakle, nikakvih ograničenja po tekućem računu, odnosno po kapitalnom računu platne bilance. Nećemo ulaziti u te detalje, predam neko od vas, niko nije ekonomista, jel? Niko nije po struci ekonomista. Dobro, a ni politolog, ni politiku. Jedan je politolog, koji ste se bili užili sa mnom u nekim predavanjima. Ne znam, da vi ste kad ste studirali, možda i nismo. Kad ste studirali? Pa ja sam studirao između dva rata, a vi? Vi ste između dva rata. Dobro, poslije ćemo mi o tome. Ja sam diplomirala kod vas. Vi ste diplomirali kod mene? Onda vi ovo znate, što pričate? Što će vam to pričati? Dobro, znači, nemate nikakvih ograničenja.
Vi ste vidjeli biste iz povijesti integracije, za koliko je to uopće dotaknuo taj segment kolega Jakovina, biste dakle mogli vidjeti da je kad je uvođen euro, onda je prije toga dogovorena odnos, dakle pariteti između nacionalnih valuta zemalja članica koji su činili eurozonu, prvu dakle eurozonu, u odnosu na euro. To znači da u slučaju Hrvatske ulaska u eurozonu, a ona bi po dokumentima trebala ući, odnosno morala ući, kad, to se ne zna, ali bi morala za razliku od nekih drugih zemalja koji ne moraju, Velika Britanija ne mora nikada u Europsku monetarnu uniju. To je ona a la carte, ili Europska unija a la carte. No dobro, znači su fiksirani tečajevi, pariteti su fiksirani. Znači, ja sada improviziram. 1 euro 7,5 kuna. Prije nego što budemo ušli u Europsku uniju, 2 godine će biti paritet fiksiran. Tako da bi se izbjegle špekulacije. No dobro, znači to je monetarna unija, to je ovako najjednostavniji počet, odnosno najjednostavnija definicija monetarne unije. Ona se, kao što dalje vidite, sastoji od 2 vrlo važne komponente. Prvu komponentu ja ovdje predlažem da se nazove unijom deviznih tečajeva, to je trajno fiksno vezivanje tečajeva zemalja članica, a druga je komponenta naravno konvertibilnost. Mi ćemo ostati sada na razini razumijevanja konvertibilnosti, ono što je uobičajeno, dakle zamjenjivosti valute za valutu, iako to nije dovoljno reći, inače konvertibilnost je puno složeniji pojam i njega definira statut Međunarodnog monetarnog fonda članak 8 stav 2, 3 i 4. Dakle, što je konvertibilnost, pa onda pustimo se to. I ovdje, znači, nema nikakvih predstavljanja trajno odsutnost svih kontrola konverzije za tekuće ili kapitalne transakcije unutar područja Unije. Jednostavno, nacionalne valute su izbrisane i sve što je nekada imala nacionalna valuta, uzmite kao primjer Njemačku, to je bila nama druga valuta ovdje, odnosno prva u ovim prostorima, danas je to euro, tada su bili oni orlovi njemački, vrijedi sada za euro, vrijedi sada za jedinstvenu valutu. Jer ta jedinstvena valuta, najjednostavnije rečeno, postala nova nacionalna valuta, to sad bi trebalo biti kao navodnici, pod navodnicima sad govorim, dakle nacionalna valuta, kao da je nacionalna valuta, znači sve što vrijedi za jednu nacionalnu valutu vrijedi za euro. Ili trebalo bi vrijediti. Ono što je dolar u Americi, to bi euro trebalo biti u eurozoni. Nije baš, vidjet ćete da baš i nije, ali dakle, to je ono što bi trebalo ići. Znači, taj dio priče monetarne unifikacije Europe ide ruku pod ruku s onim što bi u konačnici trebalo biti politička unifikacija Europe. Sjedinjene države Europe, Europa jednoga glasa, kako god hoćete. Evo ga, uspjeli smo već prvi slajd apsolvirati. Sad uvijek naravno postoji, kaže, mogućnost da predsjednici zemalja ne dogovore. Pustimo ovako. Ajmo reći ovako. Vidite, tu je već sad kod ove točke se pojavio već prvi problem. Ili mogući prvi problem. Kad pročitate, da sad ja ne čitam, mislim, to je, dakle, što kaže da su da neke deficitarne zemlje, pa neke suficitarne zemlje, pa bi onda suficitarne zemlje mogli prebacivati deficitarnim zemljama, etc. O čemu se radi? Radi se o tome da uzmete sad aktualnu grčku krizu, ne samo grčku krizu u Grčkoj, naime, južnim stranicama i sve ovo. Zemlja koja je suficitarna je Njemačka. Bi bilo logično da sada prebaci, dakle, deficitarnoj zemlji, to je Grčka, dakle, varofaki su da mu to da, ne mora ovaj srednji prst pokazivati tu po Zagrebu, pa nije, pa ja sad izgleda da ću izgubiti fotelju zbog tog srednjeg prsta. Kako može biti? Ne drže ruku u džepu da ko ja vidite, ja sad ovih ruku u džepu da ne držim mu napast nekako. Znači, on je, dakle, da to prebaci Grčkoj. To se inače događa vidite ćete, poslije budemo mi spominjati taj takozvani fiskalni federalizam, to se događa u nacionalnim ekonomijama svakodnevno. Znate, mi iz Zagreba prebacujemo, kao da je sad, s obzirom da je tu krasica, se prebacuje u Vukovarsko-srijemsku županiju, u Istarsku, u bilo koju. Fed američki, kao središnja banka, federalna rezerve, dakle, rade taj tip transakcija svakodnevno na području Sjedinjenih Američkih Država, ali to je jedna nacionalna ekonomija. U Europi mislim na Europsku uniju, kako izgovorim Europa, znate da ovdje mislim na Europsku uniju, tako da iako naravno nije to isto, ali dobro, mislimo na Europsku uniju. U Europskoj uniji to nije tako. Pokriva neke potpuno druge karakteristike, kažu, zbog čega mi Njemci da plaćamo one tamo raskalašene, samo se jer tako igraju lupaju tnjure u Grčkoj, ma kaj god, pa ne dolazi uopće. Imate to samo pokazuje da je pitanje identiteta Europe, pitanje europskog građanstva i tako da je puno složenije, znate, Martin Pot ne djeluje u Europi kao što djeluje u Sjedinjenim Državama. Znači, tu se sada bi trebalo, tako bi trebalo biti. I ako se to tako radi,
onda se dođe do jednog cilja koji je važan, znate, a vidjet ćete poslije na jednom primjeru, ali koliko je važno, koliko je dakle, praktično, znači, to je da su pariteti, kaže, da su zadovoljavajući pariteti tečajeva. Što su pariteti? 1 euro jednako 7,5 kuna, to je paritet. Znači da su oni zadovoljavajući. Što to lično znači? To znači, to je jako važno, presudno važno, to znači da euro jednako vrijedi na cijelom području eurozone. A da li vrijedi jednako? Ne vrijedi. I sad, a mislite opet situaciju, kuna, 1 kuna vrijedi u Zagrebu 40% više nego u Vukovaru. Mali, Bože, kako bi se mislio na kraju. Ali u Evropi se to događa. To su te fundamentalne stvari, ovo što lako pričaju o varijacima, pa hinama, to se lako riješi, ali ovo treba riješiti. I sad pogledajte, potpuno unija deviznih tečajeva, dakle predstavlja takvu uniju zemalju u kojoj postoje zajedničke devizne rezerve i zajednička centralna banka. Aha, zajedničke devizne rezerve, zajednička centralna banka. Koliko su devizne rezerve Hrvatske? Da li možda slučajno netko zna od vas koji isto nije ekonomista? Jer su milijardama ili milijunima? U milijardama. Eura ili dolara? I jedno i drugo, može biti u nešto malo manje od 13 milijardi eura su devizne rezerve Hrvatske. Znači, morate staviti devizne rezerve, imate zajedničku centralnu banku. Eurozona će to raditi. Imate Europsku središnju banku, imate devizne rezerve. Devizne rezerve služe za ovo, ali u kontekstu naše teme, ja ću se ograničiti samo na stabilnost tečaja cijena. Dakle, devizne rezerve jedne zemlje služe da bi se održao određeni paritet ili stabilnost domaće valute u odnosu na strane valute, drugim riječima rečeno da bi se osigurala kontrola inflacije. Zato se ne mogu devizne rezerve uzeti i potrošiti, ajmo smanjiti dug. 12,7 milijardi, 13 milijardi eura, pa 10 recimo jedno, uzmemo što će na više od 3 mogu tamo staviti, pa smanjimo vanjski dug za 10 milijardi. Ne dolazi u obzir. To se ne smije raditi i to nitko ne radi i hvala Bogu da ne radi, inače bi nastao još veći darmar. I sada naravno zajednička centralna banka onda djeluje sada na tržištu tako kaže da čuva trajne odnose deviznih tečajeva među valutama, etc. Prema tome, ona dozvoljava i relativno fluktuiranje tečaja prema valutama zemalja nečlanica. Ja nisam u ovoj prezentaciji to predvidio, nisam napravio taj slajd, ali to, jer bi, hoće, preširoko bi išli, ali to je, možda ste čuli za to, čuli za ERM2, Exchange Rate Mechanism, sustav deviznih tečajeva u Europskoj uniji. To ste ovdje igrali neki nogomet mali, šta je bilo? Dobro, neki mali nogomet, evo sad ćemo ovako, sad ću se i ja malo poigrati. Ja gledam ovako, to znači, to ja svojim studentima na preddiplomskoj nastavim tu luđačku košulja. Ovo vam je recimo, to vam je, znači to je euro. I imate dozvoljene marže fluktuiranja od plus 15% i minus 15%. Ne? I to je takozvani znači ERM2, Exchange Rate Mechanism, sustav deviznih tečaja, koji dozvoljava oscilacije u odnosu na euro. Nekada je na tom mjestu bio ECI, European Currency Unit, Europska novčarska jedinica, dozvoljava, i tada je bio plus minus 2,25%, za liru je bilo samo dozvoljeno plus minus 6%, ali to je nakon raspada Bretton-Woodskog monetarnog sustava. Znači, to je danas plus minus 15% i onda vam to tako negdje izgleda, dakle, moguće su oscilacije oko tako utvrđenog tečaja. To je taj ERM2, Exchange Rate Mechanism. Znači, to je dopušta fluktuiranje tečaja prema valutama zemalja nečlanica unutar određenih gabarita. Središnja banka Hrvatske, kada intervenira na deviznom tržištu zbog odnosa kune i prije svega kune i eura, u odnosu švicarskog franka, ne da nije htjela, nije mogla, ne može intervenirati, ne prelazi nikada, više, nije nikada naime prešla više od plus minus 4%. A znači marže fluktuiranja su dozvoljene do plus minus 15% u ERM2 i Hrvatska kada odluči najavi svoj ulazak u eurozonu, preuzimanje eura, najmanje 2 godine mora provesti u sustavu ERM2, dakle da bi izbalansirala svoj tečaj ovog i naravno zadovoljila one maastrichtske kriterije u EU, deficit, javni dug, kamatne stope, inflacije itd. Oni maastrichtski kriteriji za ulazak u Europsku monetarnu uniju koji su vrlo uski, da ulazi vrlo uzak, vrlo je, no dobro. Evo ga, Bog me, i uspije sam još jedan. Sada, da kažem se da govorim.
aha, to ni, pa što? A to još nije išlo. Što je? Evo ga. Naravno, nadalje, dakle, s obzirom na činjenicu da sve zemlje neće biti, kaže isto u suficitu ili deficitu, zajedničke rezerve omogućuju da suficitarne zemlje automatski pomažu deficitarne. Ovo što sam vam već rekao. Dakle, to je logika poravnavanja balansa unutar nacionalne ekonomije kad je riječ o tečajnoj politici kao jednoj od politika središnje banke, dakle u sklopu monetarne politike. U europskom kontekstu to poprima neke druge atribute. Znate? To je pitanje NATO, ali mislim zbog čega? Sada to Njemci bi trebali to činiti Grcima, ako uzmete taj primjer, ili više ko kome, ne? Ovdje čak i piše da je automatsko pomaganje tih zemalja tako bili jedan od motiva stvaranja Europske monetarne unije kao i mogućnost smanjenja vodeće uloge dolara u svijetu. Naravno, kod eura je još jedan, i ne samo kod eura, nego i kod projekta Europske unije, ali sad kod eura i stvaranja Europske monetarne unije također je jedna dimenzija vanjsko-politička, što bi se reklo, ili egzogena varijabla, koja kaže da je projekt eura između ostaloga je projekt kako bih rekao, kreiranja svjetske valute broj 1, dakle zauzimanje pozicija dolara. Jer su velike prednosti kada vam je vaša valuta, nacionalna valuta, ujedno i međunarodno priznata valuta. Opet malo maše, pa zamislimo da mi našu kunu možemo tako plasirati kao nešto što dolar mogu. Dakle, da se monetarna suverenost Hrvatske proširi barem na ovu regiju, kako se to sad nešto stalno govori, a da ne kažem na cijeli svijet. Usput bude rečeno, otprilike grubo govorim, gabariti su vam sljedeći. Znači, kad gledate devizne rezerve, kad gledate transakcije, kad gledate sve ostalo, vezano za neku valutu, onda je otprilike, kažemo otprilike ovakav odnos. 65 je dolar, 65% je dolar, 25% je euro, 4% je britanska funta, 2% je japanski jen, 2% je švicarski franak. To je nekih 98% kada dobro spravim, malo preko, ja sam samo zaokruživao, a onih 2% su sve ostale valute ovoga svijeta. Toliko o globalizaciji. To je znači, prema tome, i tu dimenziju treba imati u vidu kada se govori o Europskoj monetarnoj uniji. Pokušaj da se na taj način nametne svijetu. Kriteriji za procjenu optimalnog valutnog područja. Kriteriji su, vidite, fleksibilnost cijene nadnica, mobilnost faktora proizvodnje, stupanj ekonomske otvorenosti. Sada ima toga još. Sad, mislim, što sad ja da radim s vama? A fleksibilnost cijena i nadnica. Ako su cijene i nadnice fleksibilne, onda nemate nikakav problem sa poravnavanjem i odnosno zadovoljavanjem jednog od kriterija optimalnog valutnog područja. Jer vidite, ali kaže, ako su cijene i nadnice rigidne prema dolje, a sve nadnice su rigidne prema dolje, što to znači? To znači da, nadnice naravno cijena rada. Znači, to znači da je rigidna prema dolje. Što znači to? Da se svi mi kao radnici itekako bunimo, opiremo i suprotstavljamo pokušajima da nam se ruše plaće. Osim toga su u Hrvatskoj javnom sektoru i oni pristaje oduzeli sam sve, sad ćemo još odrezati, ali ovo ne, pa kad je za oporavak ove zemlje njihove. Znači, one su rigidne po definiciji. Znači, tada može doći do potrebe prilagodbe deviznog tečaja kao odgovor, odnosno prilagođavanje na šokove. U tom slučaju fiksni devizni tečaj ne bi bio drživ. Jednim dijelom sam su u okviru te priče i razumijevanje dakle ove aktualne krize u Grčkoj, prije svega kad je to negdje jedno od tog tema i tako dalje. I tradicionalna teorija, rekao bi pučko školsko učenje iz udžbenika ekonomske znanosti, bi reklo Grcima vi morate voditi politiku deprecirane valute. To znači da morate smanjiti vrijednost svoje valute, da biste na taj način povećali svoju konkurentnost, znači konkurentni izvoz, kako biste i sada taj multiplikator ide dalje, jer ja sad ovdje ne razvijem. To Grci ne mogu raditi naravno jer nemaju svoju drahmu više nego imaju euro. A euro neće deprecirati zbog Grčke. On deprecira u odnosu na dolar kao što vidite, ali zbog intervencija središnje banke europske, koja je na razini 60 milijardi eura mjesečno. Znači, 1100 milijardi do 9. mjeseca 2016. godine, kako je predviđeno, znači to trajati, to je doslovno ex nihilo.
To je 1100 milijardi dolara ni iz čega. Znate, do pojave ovakvog financijskog sustava, ovakvog centralnog bankarstva, ovakvoga, u našoj ljudskoj povijesti jedino je Bog bio u mogućnosti da iz ničega stvori nešto. Pojavom centralnog bankarstva, to su i centralne banke. One imaju mogućnost da iz ničega stvore nešto. Ali to je pozicija središnje banke, tako? Zatim, to je, znači, mora zadovoljiti taj kriterij. Da bi bilo optimalno valutno područje, mora zadovoljiti kriterij mobilnosti faktora proizvodnje. Neću vam naravno čitati jer bi bilo suludo, ali ću vam skrenuti pozornost samo na to da mi danas kao punopravna članica Europske unije ne možemo u 27 ostalih zemalja članica putovati kao radna snaga. Negdje možemo, negdje ne možemo, negdje još nećemo moći. A tu je model 2+3+2. Znači 7 godina maksimalno. Po nekim informacijama kojima ja neću raspoložen, nego čitate malo između redova, Njemačka, Austrija i Velika Britanija će sigurno produžiti Hrvatsku još 3 godine. Do sad imali 2 godine. Ne samo one, ali navodno da ove druge više neće produžavati, nego da će ove 3 produžiti još 3 godine. Ali dobro, znači definitivno vi, jedan od bitnih faktora za ocjenu kriterija, za ocjenu i procjenu optimalnog valutnog područja, vi u EU još uvijek nemate zadovoljno. Još uvijek ga nemate zadovoljno. U potpunosti. Evo ga, tu je taj mandal. Zatim imate stupanj ekonomske otvorenosti. Kaže, što je viši stupanj otvorenosti, više će promjene u međunarodnim cijenama direktno i indirektno utjecati na domaće cijene. Logično, zdravorazumski je logično. Ako imate otvorenu ekonomiju, to znači da više u realizaciji svoga BDP-a sudjeluje u međunarodnoj razmjeni, nego neku zatvorenu, ne mislim pri tome na Demokratsku republiku Koreju, više kako se zove ona, Sjevernu Koreju, nego recimo Sjedinjene države. Sjedinjene države su puno zatvorenija privreda nego Hrvatska. Vjerovali ili ne? Zato što oni 75% svog BDP-a realiziraju na svojim unutarnjim tržištima, a samo 25% na vanjskim tržištima. Za razliku od Hrvatske, od približno 66% svog BDP-a realizira na vanjskim tržištima, a ne na svom unutarnjem tržištu. Prema tome, ako ste više inkorporirani u svijet, ako ste otvorena ekonomija, onda je logično da više stupanj otvorenosti više će promjene u međunarodnim cijenama direktno, odnosno indirektno utjecati na domaće cijene. Taj utjecaj egzogeni je puno veći, puno jači. Ako sjedite sami u zatvorenoj svojoj sobi, je jedna situacija. A ako stojite ovdje u ovoj dvorani, sami još ispred još tu već sve puno i sve ovo dalje puno, dakle, a vrijeme je gripe, pričate ovdje gripu ovdje, nego kad sjedite sami u sobi. Tako. Dakle, izloženi ste, više izloženi to. Dobro, sad imamo još, to su ti kriteriji, dakle, pomoću kojeg mi ocjenjujemo da mi u ekonomiji, da li je nešto optimalno valutno područje ili nije. Ako je optimalno, može imati jedinstvenu valutu, ako nije optimalno, ne može imati jedinstvenu. Mislim, može imati, ali to neće biti dobro, tvrdi teorija. Zatim vidite, slična stopa inflacije. Također, opet pokušavam biti što je moguće jednostavniji u interpretaciji. Zamislite da je inflacija u Zagrebačkoj županiji 2%, a u Vukovarsko-srijemskoj 12%, a u Ličko-senjskoj, 16%, mislim, na što je Ličko 5%. Ovdje je upravo to. Danas cijela eurozona ima probleme sa deflacijom, nema problema sa inflacijom, to su bude rečeno. Ali znači, to je jedan od suštinskih problema. Mi se morali dakle imati uravnoteženu stopu inflacije. Zato jedan od kriterija za ulazak u Europsku monetarnu uniju, da unutar najmanje 2 godine, dakle, prosječna stopa inflacije u zemlji koja ima aspiraciju da uđe u Europsku uniju ne može biti veća od 1,5% iznad prosječne stope inflacije 3 zemlje sa najnižom stopom inflacije. To je recimo jedan od tih mastriških kriterija. Znači, stopa inflacije, jer naravno, inflacija je porez. To je biti poreza. Jer danas imate 100 kuna, za tih 100 kuna možete kupiti 100 kg nečega. Ako imate inflaciju 20%, onda ne možete 100 kuna, imate 80 kuna, možete kupiti samo 80 kg nečega. To je porez. Znači, a da imate jedinstveno područje, hoćete imati jedinstveno područje, hoćete imati jednu valutu za cijelo to područje. Onda, to slična stopa inflacije je nešto što se nameće kao nužno. To vodi naravno u ravnotežnom tekućem računu i smanjenju potrebe prilagodbe nominalnog deviznog tečaja, znači ne morate mijenjati devizni tečaj. Zatim diversifikacija proizvodnje i potrošnje, isto, dakle nešto što ne smanjuje potrebe za promjenu uvjeta trgovine kroz nominalni devizni tečaj uslijed nastanka šokova, integracija financijskog tržišta, fiskalna i politička integracija.
ova možda rečenica od svega ovoga, politička se integracija smatra nužnim uvjetom za prihvaćanje zajedničke valute. Pa što sada ima Europska unija trenutno, inače Europska monetarna unija. Spomenuo sam ove mjere, dakle to su tako kvantitativno olakšanje, kvantitativno popuštanje, kako već hoćete to prevesti, kvantitativno leasing, koje radi Europska središnja banka. Tu pumpava novac od, ili pumpač u koštu do 1100 milijardi eura. Ne? A iza sebe nema fiskalnu politiku. Nema politiku proračunske kasice prasice. Europska unija danas izgleda sa tog aspekta se. U eurozoni je koliko članica Europske unije? Koliko? 19, točno. 19. Znači, izvan je 9, tako, ako ima 28 članica. Znači, tu imate 10 euro plus 9. Znači, 10 valuta i 10 monetarnih politika. Ali koliko imate fiskalnih politika? 28 fiskalnih politika. Ljudi, to je računovodska situacija. Objektivno govoreći. Opet vam stalno namećem kao neku moguću matricu za vaše prepoznavanje nacionalnu ekonomiju. Hrvatska ima 21 županiju, 20 županije plus grad Zagreb, 8 županija, znači 21 županiju, recimo. Iako kada kažem 21 županiju, odgovor nije točan na testu politike i gospodarstva. Kao grad Zagreb, on je posebna status, imate grad županiju. Dobro, 21. Znači, zamislite 21 fiskalnu politiku. I 21 monetarnu politiku. Svaka županija ima svoju valutu, ima svoju središnju banku i ima svoju fiskalnu politiku. Pa to se ne zna ni ko pije, ni ko plaća. To je realnost Europske unije, znate. To je realnost. I što je integracija inače, usput budi rečeno, Europske unije, što ide sve dublje i dublje. Toliko su problemi sve veći i veći. Oni su supstancijalni. Dok je ona bila na razini rimskih ugovora 57. godine i formiranje carinske unije, piece of cake. Ali danas, kad su jedni na razini carinske unije, drugi su na razini jedinstvene monetarne politike u eurozoni. To je rašumo. A to je realnost Europske unije. Dakle, na ustupu je rečeno kad vam govore kako je Europska unija, sve je sada u Brislu. Naša sudbina sa B. Pa nam je prvo Beograd, pa Budimpešta, pa Beč, pa Brisel, pa mi nikako tog B da se riješi. Pa čak nam i rating BB minus pokaži. Sve na B. Naravno da ima u tome nešto, detalje, imate neki okvir, evo sad smo mi pod procedura prekomjernog deficita, makroekonomske neravnoteže koje nas kače, nas mogu kačiti, mogu nas kažnjavati i tako dalje. Ali vjerujte, sve glavne poluge politike razvoja bilo koje nacionalne zemlje članice Europske unije su u nacionalnim parlamentima, u nacionalnim kasama, prasama, u nacionalnim balanskim, ne znam kakvim govorima i brdima, a ne u Briselu. Koja tvrdi suprotno ili manipulira ili ne zna. A pa onda to sad tu, dakle politička integracija, bla bla bla. Jer vidite, samo možda samo kratko, čije je ovo? Aha, tu je. Isuse Bože, po meni neće biti sat vremena dosta. I to ko baba kakva se, raspričaš, ne znaš. Vidi, stupnjevi integracije prema Balaši. Bela Balaša, nije Bela Krležna, nego je Balaša. Sad pogledaj, prva je zona slobodne trgovine. Zona slobodne trgovine. To je CEFTA, EFTA, NAFTA. A drugo dolazi carinska unija. Carinska unija. To je već toliko zajednička carinska tarifa prema trećim zemljama. Nema sad ovdje. Ovdje svako svoju carinsku politiku vodi. Unutar smo ukinuli carine. To je što je Hrvatska bila u CEFTI. Srednje europskoj zoni slobodne trgovine. Ovdje, tu već postoji zajednička carinska tarifa. Prema trećim zemljama, dakle svi koji su izvan Unije, ide po jednoj zajedničkoj carinskoj tarifi. Nema više svako svoju politiku. To je Evropska unija bilo od početka. Ako vam je tvrtko Jakovina rekao da je nekada bila zona slobodne trgovine, slobodno mu rećete Šene Grus, poznajem ga, ne zna, nije točno. Carinska unija, da. Dobro, tvrtko je povjesničar, on nije konac, ali ima koji tvrde da je Evropska unija nekada bila zona slobodne trgovine. Pa pobogu, ajde pokaži mi gdje. Na jednom jedinom mjestu. Nigdje. Znači, carinska unija. Pazi, carinska unija. A sad pogledaj što dolazi dalje. Zajedničko tržište. Ne da mi se pisati. Zajedničko tržište. A tu su već i neke druge politike integrirane, znate? Poljoprivredna, transportna, ova, ona, kulturna, nekulturna. Ekonomska i monetarna unija. To je ovo, o čemu govorimo.
4. stupanj integracije. I 5. stupanj integracije, politička unija. Potpuna, totalna različito se zove. Sad pogledajte, imate u 28 zemalja članica Europske unije. Ovo nikada. Ovoga i ovoga. Ko da se snađe to? Ja volim reći ovako, također svojim studentima, jer vi sad ipak niste moji studenti, to je ne znam ko je već više sretan, vi ili ja, zbog te činjenice. Ali dakle, ja sam se počeo baviti evropskim integracijama davno još kao student, pa poslije na magistarskom studiju vani, u Njemačkoj sam magistrirao na evropskim integracijama, pa doktorirao sam na tome, pa i tako. I pa bavim se tim problemima, ne samo tim naravno, ali barem jedno 25, 6, 7, 8 godina. Uistinu od mladih dana, studentskih dana. I ja se ne sramim reći sljedeće. Mentori su mi bili tate mate iz europskih i teorije integracija i na doktorskom i postdoktorskom studijima. Ali ja se usudim ovako reći, ja jako lako ću vam reći što Europska unija nije. Ali što je, Boga mi to ne bi znao. Osim da vam ne kažem, to su ona 3 stupa, ba mislim, to su priče da malo nisu, to možeš u vrtićima predavati djeci, pa 3 stupa, pa prvi stup je ovo, pa drugi stup je ovo, Maastrichtska ono stupa na kojem, pa kaže Europska unija je, ono što je nekad bila Europska zajednica, sad je postala Europska unija Maastrichtom, molim. Pa onda su bile Europska zajednica za ugljeni čelik, to vam je valjda tvrtko govorio, pa Europska zajednica za atomsku energiju, pa Europska ekonomska zajednica. S te 3 zajednice su činile Europsku zajednicu ili Europske zajednice, European Communities, ali od te sve 3 postoji nakon 92. nakon Maastrichta. Europska zajednica za ugljeni čelik do 2002. godine. A ove 2 postoji i danas. Znači imaju svoj međunarodno pravni subjektivitet. Pa što vam je ljudi? Ne mislim vama, zato vas se obrazujemo, nego ovima koji to tako pričaju. Dobro, idemo dalje. I sad pogledaj. Aha, sve treba biti u zelenoj boji. Koje je to boji kod vas? Verde, pepekira, verde. Ipak je zeleno. Da, mi svi imamo masno. Kriteriji. Mobilnost rada. Da li zadovoljava? Ne. Ne, mogu svi putovati kako hoće. Inače se bude rečeno, znate koliko radne snage u svijetu migrira? 1,7%. 1,7%. Svi su ostali u unutarnjem rođenju. Neki otac koji otac. Sve se rođe tu, nema takve sad se ove naroda. Mobilnost rada znači ne zadovoljava. Trgovinska otvorenost, da, to zadovoljava, taj kriterij zadovoljava. Robe, prelaze, pripremce, sad odeš kupiš automobil u Münchenu i vratiš se tu, nema nikakve nekada zašto si kupio. Kupiš 6 boca viskija, nema problema, doneseš sad u bavarski pivo i više koga Boga kobase, onda nema, niko ti više ne bi dao. Znači, trgovinska otvorenost. Diversifikacija proizvodnje i to. Proizvodi, brete, kupiš što god hoćeš. Pogledaj kako naše tržište široki potrošnje izgleda u Hrvatskoj. Možeš kupiti što god hoćeš, tako? Najviše do duše ovoga junk fooda, ali možeš kupiti i to. Fiskalni federalizam? Nema. Homogenost preferencija djelomična i percepcija zajedničke sudbine. Kako da Njemce ugovorili su da zajedničku sudbinu oni i Grci imaju. Kad još traže reparacije drugog svjetskog rata od 160 milijardi. Znači, kriteriji, sad pogledajte, znači, 2 kriterija zadovoljava. 3 uvjerljivo ne, a i ovaj 4. je djelomično. Toliko o optimalnom valutnom području. Bože, još hipoteza. Hipoteza o specijalizaciji, hipoteza o endogenosti optimalnog valutnog područja, dakle, tvrdi to što tvrdi. Vuče Kronik kaže teorije vanjske trgovine i kako zemlje, kako su više integriranje, recipročnost, otvorenost njihova recipročna raste i specijalizaciju u proizvodnji onih dobara i usluga itd. koji imate komparativnu prednost. To bi trebao biti argument u prilog zašto ići u uniju monetarnu. Jer ćete, vidite, ako su sve više integrirane, dakle, dogodit će se to. To znači da će se unutar toga novog područja raditi specijalizacije po teoriji komparativnih prednosti. Staroj, Ricardovoj teoriji, u novoj varijanti, znači to Hossov teorem, Heschel-Soberov teorem. Dakle, po Hossovom teoremu, gdje se vi specijalizirate u skladu sa onim prednostima kojima ste komparativni, kojima ste relativno bolji u odnosu na konkurenciju. Doduše, kad gledate vanjsku trgovinsku bilančnu praksu, onda vide da se mi oprosti isto sa ritmi uključujemo umjesto sa glavom. Dakle, mi izlazimo one proizvode kojima nemamo komparativnu prednost, vjerovali ili ne. Zato kaže, molim? Vjerujemo kad smo bili u pitanju. Evo, mislim, to je nažalost to istina, da se okolo. Možemo li mi se razviti zato što ćemo zaštititi proizvod, treba ga zaštititi, da se razumijemo, ali zato što ćemo izvoziti recimo slavonsko kulenje.
kao autotuni proizvod. Pa ne možeš se na tom punjenju, ne možeš ništa inovirati. Pa nema tu inovacije, nema tehnološkog unapređenja. To treba izvoziti, bez dalje, da hoćeš kupovati što skuplje. Kilogram čvaraka u Londonu je 100 funti, eura, ne funti, 100 eura. Dobro, tamo su još uvijek funti, ali mislim, govorim u protiv. Pa izvozite čvarke, boga. Molim? Ali oni nemaju samo 3 komada. Da. Ali ne može, da li vam može turizam biti grana koja će vučeti lokomotiva razvoja? Ne može. To ne znači da ne trebate razvijati turizam kad imate prednosti. I ubirati puno više nego što ubire Praga, recimo. Vi znate da mi manje od Praga naradimo. Znate, dobro. Ja ne znam, znate zašto se vi mene zvali, oni ljudi sve znaju ovdje. Grad je povukao sva sredstva EU za razvitak turizma. Ali on je i prije toga bio turistički jači nego cijela Hrvatska, ali dobro. Hipoteza o endogenosti optimalnog valutnog područja tvrdi dakle kako postoji pozitivna veza između korelacije dohotka i trgovinske integracije. Glavni argument kako monetarna integracija smanjuje trgovinske troškove zbog eliminacije troškova od volatilnosti deviznog tečaja. To oni svi koji imaju kredite u švicarskim francima jako dobro razumiju ovaj argument. Tako? Ili ima li neko među vama koji je imao kredit u švicarskim francima? Ne, nismo tako. Dignite vi kolegice ruku i ja sam isto imao. Sam se ja pobjegao na vrijeme. Ali ne znam